zapravo plagiraju na fotografiju, školsku fotografiju. Dakle, doživio sam je jednostavno kao jednu, kako ste i sami rekli, što ste rekli, kako sam doživio blamažu, jel? Pa zapravo je, doista nije za vjerovati da bi netko sa fotografijom koju, ako sam dobro shvatio, uredio, preuzeo od nekud pa uredio, da bi sudjelovao na takvom tipu natječaja u kojem se podržava kreativnost i zapravo originalnost ideje. Međutim, i sami ste svjesni činjenice, ja sam uvjeren da jeste, da Vlada Republike Hrvatske sa tim nije imala nikakve veze. Dakle, taj postupak je vodila Hrvatska narodna banka. U tijelu koje je odlučivalo o tome je bio čitav niz ljudi koji sam siguran su bili tamo u dobroj vjeri. Išavši zatim da će onaj ko prinese svoj uradak na jedan takav natječaj, jer to je kao da ne znam nija, u heraldici znate i sami da jedinice lokalne samouprave vrlo često izrađuju u posljednje vrijeme, odnosno posljednjih desetljeća grbove. Evo, možda je to zgodan primjer. Jel? Pa očekujete da će se na taj natječaj za izradu nečeg takvog javiti doista netko ko s jedne strane je kreativan i u dobroj vjeri želi, ispunivši uvjete natječaja, jel, sudjelovati i natjecati se. A ne očekujete da će potrošiti vrijeme na to da neku fotografiju koja je negdje nastala na taj način uredi i onda na kraju zapravo povlačenjem, ako sam dobro shvatio, samog natječaja, čini mi se da jutro si izašla i ta vijest. Nego je on povukao svoj prijedlog. Točno. Evo, povlačenjem iz natječaja da se zapravo prizna u konačnici da se to i dogodilo. Čovjek može biti jedino žalostan. Takvi ljudi jednostavno ne bi trebali ići u tom smjeru. To je kao da na festival nosite, odnosno donesete tuđu pjesmu i natječete se u originalnosti. Na festivalu kajkarske popevke. Ne ide. Ne ide. To jednostavno.